iskoristiti ovu priliku, ovo druženje, da se još bolje upoznamo, da jedni drugima prenesemo ideje, iskustva koja imamo, da svi zajedno novim parlamentarnim izborima koji su pred nama izađemo još jači, a moje Varaždinke i Varaždince pozivam i podsjećam da imamo 31.5. veliku zadaću ovdje u gradu Varaždinu, to su izbori za vijeća mjesnih odbora, ima nekih stranaka koje nam se prijete da će nas pomesti, pa pometimo mi njih. Koliko naši građani nam opet dadu povjerenje, a dragi Bog verificira to sve skupa, onda volio bi da budem negdje na nekom savjetničkom mjestu vama, mlađim kolegama, koji će dalje voditi, raditi i vući napred i Hrvatsku narodnu stranku i našu državu. Dovoljno je, jednostavno je dovoljno vidjeti jedinice lokalne samouprave u kojima HNS obnaša vlast, da bi svi bili svjesni zbog čega dobivamo toliko glasova i zbog čega smo toliko jaki. A naravno ne bi bili jaki, ne bi bili toliko moćni, ne bi se mogli tako dobro organizirati da nema ljudi, a ti ljudi ste vi. Ja vam na tome svemu zahvaljujem i evo, velim još jedan put da sam ponosan na sve vas. Vi ovdje u sjeverozapadnom dijelu Hrvatske znate da niko ništa ne poklanja. I ovdje u općini, u gradu i u stranci sve se zapravo morate sami izboriti, ali dobro je da znate šta se okolo događa i kakve su mogućnosti. Tako je to negdje i sa Europskom unijom. Europska unija je sama po sebi vrlo komplicirana organizacija, Europski parlament je također komplicirana organizacija, drugi tamo djeluju već 60 godina, imaju sve, imaju mehanizme, imaju veći broj zastupnika, imaju snažnije stranke, ali svejedno, dakle, i mala Hrvatska i HNS sa svojim jednim zastupnikom mogu u Europskom parlamentu puno učiniti ako se zna kako to treba raditi i naravno stalno trebate biti u vezi sa ljudima koji su vas izabrali, koji su vas predložili sa svojom strankom, a naravno onda u konačnici i sa građanima zemlje koju tamo zastupate. Ja vidim Hrvatsku narodnu stranku kao stranku koja se brine o građanu. Građanin je u fokusu i mi svi načelnici, gradonačelnici i župani koji sve što radimo u našim jedinicama lokalne samouprave, uglavnom radimo na tome da naši građani imaju bolji standard. Nikad me nije napustio osjećaj kako je biti dobro HNS-ovac i kako s ponosom uvijek možemo reći da smo HNS-ovci. E, budućnost nam je, u budućnosti nam je to zadatak. Da nekim drugima prije ili kasnije ostavimo stranku sa ponosom kako je lijepo biti HNS-ovac. Izbori koji su pred nama, pitanje su opstanka građanske Hrvatske, koju je za normalnu, ljudsku, odgovornu, poštenu, zdravorazumsku politiku, koja koristi ljudima. A građanin u smislu prava i u smislu prava na pristojni standard i život je svatko u ovoj zemlji. I ako ne uspijemo u ovom projektu, za dugi niz godina ćemo tu Hrvatsku baciti u zapečak. Zato je naša odgovornost ogromna.
Da, i za našu stranku, i za HNS, koji je jedini koji je stvorio srednju generaciju političara, kao što su Predrag, kao što je Ivan, kao što je Anđelko i kao što su mnogi ovdje među vama, koja može nositi dalje novu politiku u Hrvatskoj, koja može nositi dalje umjerenu građansku politiku u Hrvatskoj sa odgovornošću, bez bahatosti, bez bezobrazluka, bez krađe, bez lopovluka, bez napuhavanja, sa normalnom odgovornošću.